Koliko si puta čuo imam diskus herniju ili imam kalcifikat u ramenu i osjetio kao da ti tijelo izdalo potvrdu da zauvijek nešto s tobom neće biti kako treba. A zapravo, dijagnoza nije kraj. To je tek početak. K meni dolazi jako puno ljudi sa papirima u rukama. Magnetska, rentgen, CDI, mišljenje 3 različita doktora i tako dalje. I svi oni dolaze sa istom rečenicom. Rekli su mi da više neće smjeti raditi to i to. Ali ono što ti nitko od njih vjerojatno ne kaže je da taj papir nije tvoja budućnost. Ona opisuje tek trenutno stanje tvog tkiva. Ništa više od toga. Imam klijenticu koja je došla kod mene sa hernijom diska i bila je prestravljena jer je čula da više ne smije trenirati. Da će morati stalno mirovati. U dogovoru smo krenuli korak po korak. Prvo smo testirali njene pokrete, vidjeli smo gdje ima nekakve deficite kretanja, u čemu je dobra, u čemu nije dobra. I s obzirom na to smo napravili jedan plan. Pratili smo cijelo vrijeme signale tijela. I danas ta ista žena trenira redovito, podiže djecu bez boli i živi sasvim normalno. A njena hernija, i dalje je ona tu, na slici. Ali su simptomi nestali. Tijelo se ne liječi samo kada nešto nestane sa papira. Ono se liječi kada se naučimo kretati bolje, kada se naučimo kretati efikasnije. Dijagnoza stvarno može zvučati zastrašujuća, ali ona nije nikakva presuda. Ona je tek tvoja početna točka. Samo od tebe ovisi hoćeš li se zaustaviti ili ćeš se nastaviti kretati dalje. Hoćeš li naučiti nešto o sebi? Hoćeš li se jačati i kretati kvalitetnije? Ako imaš dijagnozu, ne bježi. Nauči surađivati s njom. To je prvi korak prema tvom napretku. Budi ustrajan i sve će biti dobro. A ako želiš saznati u kojem se stanju nalazi tvoje tijelo, možeš mi se javiti i naručiti na pregled. Link za naručivanje nalazi se u opisu profila. Vidimo se!